prednju nadjeti odgovornost za svoju crkvu, a svećenici su nasljednici apostola. Svećenik nije sišao s neba, nego izišao iz naroda. On je onaj koji je na poziv Isusu isplovi vas u mrežu, jer ćete učiniti ljubavima ljudi, isplovio i zabacio u svoju mrežu. Uloga je svećenika promicati one dimenzije čovjeka koji mu je Bog odredio. U riječi svećenik zvučnost Isusovih riječi. Svećenik nije i obrnut, već čuva i namjestiti istine koja se zove Kristus, kako reče mudri čovjek. Svećenik i svet idu zajedno. Semitska riječ odeš, sveta stvar, svetost, dolazi od korijena koja znači odsjeća bojiti. Usmjerlje je na nas prema ideji odvajanja od profana. Svete su stvari one koje se ne dotiču profana. Svećenstvo nije kasta odabrana, već zajednica koja je iskasta iz svetosti, koja je u Kristu. Svećenstvo crkve svoju stan iz neba, koja se zove Krist. Danas slavimo zlatnu misu Dimitrija Muse, svećenika i redovnika. Zahvaljujemo Bogu, najprije na daru života, roditeljima, Marku i Mari, rođenoj Maruši, već pokojni, što su ga rodili, a potom na 50 godina zahvaljujemo bitumi radnu crkvu. 50 godina je puno. Koliko je samo pogotao borki kroz ovo pola stoljeća. Pravitomir se rodio kao sedmo dijete od njih osmeru. Na krštenju su mu dali ime Mirko, a rodio se 3.3.41. Mokro, a kršten dan kasnije je dobio u ovoj crkvi. Nakon osnovne škole u Mokrom i Žikovom Brijegu završila gimnaziju u Visokom, studij teologije nastavio u Sarajevu i Austriju. Zaređen je, kako je sam rekao, 26. srpnja 1989. Iako ih je spomenuo, ja ću ponoviti nekako da upamtimo. 1969. Slavitovina su zaređeni u Tomislav Blažić, Krajini Kulić, pa Ljubo Blažić, pa Ivan Dugančić, pa Jozo Vasilic, na Drago Štroko, Tomislav Perman, Rante Kutleža, pa Persa Kutle, pa Robert Gabriel Kaninac. Nažalost, neki su već pokojni, neki su bolesni, ali to su velike brojne generacije koje su davale poboljšnice i vjere ovog naroda. Ovaj broj 7 pojavio se više puta. Puta mi sedmo dijete, sedmorica zajedno ređeni u Austriji, a broj 7 u simbolici zapadnog kršćanstva znači mnogu savršenost i dovršenost. 7 je broj ljubavi, milosti Duha Svijeta. Biblija kaže da su Jobovi prijatelji stigli da ga utješe, da sjedoše kraljeve na zemlju i ostatoše nakon 7 dana i 7 noći. U znak potpune podložnosti Jakov se 7 puta naklonio pred svojim bratom. Ima odlomaka koji se odnosi na 7 davanika svijeta, 7 planih rijeka, 7 svetih sakramena, 7 radosti u Karosu, važno. Na današnji dan, naš današnji slavljenik, sjedio je dan i nješio Joba, čovjeka patnika ovih prostora. Učio djecu da budu poslušni, starije se pomirivao na samrst, pomirivao je Bogu. Zamislite koliko je ljudi ispomirio, kakve je njihove tajne čuvao, kakve se sve tragedija naslušao i nagledao. Bio je u radosti sa svojim narodom, očekivao djecu i roditelje na vratima crkve da im krsti. Ispraćao mlade kroz venčanje život, a sam nikome nikada nije mogao reći svoju ulogu. Svećenik je samac koji proživljava dva života, svoj i tuđi. Toliko puta mu se duša raspitva na sprovod, samo Bog zna.
koliko god vjerovalo vječni život, kuka rastaka te obuste, srce te ustreka. Riječ služba ima svoj korijen u riječi služiti, pa stoga neću reći da je Hrabitu bio na službi, već je bolje kazati mi je služio. Duhovnik moćnim Mudrinovcima od 1940-1942. Župnik Mudrinovcima od 1972-1980. Župnik u Čapljini od 1980-1998. Vardjan je župnik u Slavu od 1988-1994. Poglavar općine Zagreba na Jovanovcu od 1994-1995. Samostanski vikar u samostanu Dubravu od 1995-1997. Početkom godine 1997. dolazi na Široki Brijeg, braći na raspolaganju kubika, narodu Božem kao misli ispovjednik i propovjednik. Svećeničko služenje nosi i druge obaveze. Graditi kuće, crkve, kapelice, stvarati razne opšte pobožnosti. Tako je Hvalitovin gradio Mudrinovcima, Čapljini, Slavu, Palmiru, molitvene zajednice. On je izgradio prepoznatljivu pobožnost putem križa, Suzane Čaplenjega, okuplja one koji žele moliti. Braći i sestre, nadnici našeg života omeđuju naše poslove i dane, a Bog sve uključuje i sabire vječnosti. Dakle, mi smo pratili naše kvalitovira i samo jednim malim dijelom se pomenuli što je radio kroz 50 godina. Dugo na projeti kamo li ustvariti. Na grobu velikog Napoleona piše, ovdje prava su time, rekao za Hrabitomira, ovdje tijelo, a svugdje trava ime. Sveto pismo, braću i sestre, govori nam o četiri pismo do koje je po duhovnom zvanju. Isus je jasan, da je jasno uvijek. Ko hoće za mnom, neka se odreće sebe. Ptice imaju gnjezda, zvijeri imaju jazbe, a sin čovječe ne ima gdje nastaviti glavu. To je život svećenja. Ništa za sebe, ne za druge. Sve za crkvu. Svećenici ne dijeli nime, kuće, samostan već izgrađuju. Povijesnost nije mazna. Mi smo i pisali i stvarali. Jedno vrijeme, naš najveći samostan naše provincije je kazneno popravni dom u Zenici. Ako se ne varam, bilo je 29 zatvorenih zatvora. Isus kaže, ajde za mnom, pustite da mrtvi pokapaju svoje mrtve. Zanimljiv je ovo govor. Jedan od simpatizera Isus mi kaže da bi i on želio biti Isus obučeni, ali stali su mu roditelji. Želi im pomoći u ljudskom zakonu dok raniti, pokapati Bog da iti na Isusu. A Isus traži da se odmah krene. Nemojte misliti da Hvalitomir nije razmišljao, a ko će mi majicu paliti svijeću na umoru. Možete li zamisliti koliko su molitava i suza doljeli roditelji kad im dijete odlazi iz kuće? Isusov zov bio je dublji i jači, pa i do vlastite boli razrada. Četvrta prispodoba govori o ruci na grudu. Javio se netko iz mase i kaže, zato ću gospodine, dopusti mi da se prije oprostim svojim ukućanima. Isus kaže, nitko tko stavi ruku na to, pa se odlaze na natrag, nije prikladan da se kralje se može. Kad se odlazi u svećenje, nije jednostavno, niti zapjevano. Život ne učini ozbiljnim u jednom satu, a tisuće pitanja, bez obzira što se oni odluku, prolazi kroz vam. Odreće se svega za početi novi život, oranja i prazna, a nije ni posao. Od kuće ostaju oni koji strahuju nove, a ti si se uputio u neizvjesnost. Što te spašava na tom putu? Samo ono, ko smo
svećenik je izabran, posvećen i poznat, da djelotvorno aktualizira to neprolazno znanje Krista. Koliko Krist pojašnjava to znanje svećenika, vidimo iz njegovih riječi, ko vas sluša, mene sluša, ko vas prezire, mene prezire. Ako mene prezire, prezire onoga koji me poslije. Danas je crkva, braćo i sestre, ateizma, indiferentizma, izložena svakojakim kritikama. Pa čak i oni koji su u crkvi znaju napadati crkvu i svećenje. A Isus govori u sedam prispodobi o farizejskom srcu. Pa kaže, ne govujni, ako je već ima nazvao farizej srce. Prevrtljiva ljudska lukavost okrenut će se proti svoga. Liječi, liječi sebe. Nijedan prorok nije dobro došao svoj zavičaj. Odmah ga počnu napadati jer znam čiji. U svijetu je, braću i sestri, manje ili više od 415.000 svećenika. Ako je koji svećenik napravio nešto loše, to je samo znak koliko je ljudska narav nakažena istočnim lijevom. Crkva je živa i zdrava, a samo, slušajte dobro, 1,2% svećenika je po pokušnjama za neko djelo koje nije dobro. Bolest je naravna skazna. Struktura osobnosti nije nikad zaštićena od urušavanja. Zato svećenik svaki dan govori više puta neuvedena su namaz. Sjedan večer je loše da ne može ukazati svjetlo svećenika svih životnih doba. Koji radeći herojski do granica vlastite snaga, pa čak i nekada i dočekaju plodove vlastitog rada. Ne možemo govoriti, braću i sestri, 50 godina svećeništva naša kako mi dobirali, ako ne spomenemo njegovu majku i oca. Oni su molili i domolili da njihov sin bude svećen. A ja vas pitam, ima li danas obitelji koje bile sretne da imaju sina svećenika? Ima li oni koji mole da crkva živi napreduje? Nažalost, ima i oni koji svoju djecu dade svećeničke pozivu, omalovažavajući svećenike i crkve. Dragi mali, ne dajte se smesti. Ako želite biti svećenici, dođite zajedno ćemo se boriti. Lijepo je biti svećenici. Vaša radost i nitko neće moći oduzeti. Možda ćete biti sretni kao svećenici, nego da ste u životu izabrali neki drugi poziv. Ne bojte se crkve, ona je živa i zdrava, jer je vodim u Bog, a Bog je uvijek mlad, kako kaže Papa. Znate u duhovnu priču, kako je neki dječak upalio četiri svijeće. Prva kaže, ja sam mir, domalo su kljastva. Druga kaže, ja sam mir, voljena pa su kljastva. Treća kaže, ja sam ljubav, dinjava pa su kljastva. Javlja se četvrta svijeća i kaže, ja sam nada. Ne boj se, ja gorim, možemo upaliti ostale. Dok bude nada u narodu, dok bude nada u širku vijeku, bit će svijeća u kući i na oltaru. Ima nade, budite sigurni, jer vi ste pametan narod. Dragi frati Tomilovi, u direktoriju za službu i život svećenika naglašava se da svećenici sa iskustvom i godinama još više da izgrađuju crkvu, jer će svoje mudrošću pomoći crkvi. Dakle, još je puno obaveza koje stoje pred nama. Danas je samo jedan dan od onoga da se zahvalim Bogu, što vas je dao na ovaj svijet, što ste rođeni u ovoj župi, pokrenjeni gosti, što vam je dao priliku da radite u njegovoj Hercegovini. Danas se spominjem i zahvaljujem Bogu stvoritelju, Sinu kupitelju, Duhu Svetom posvetitelju, koji vas posveti na krštenju, tako i na riječi, roditeljima, braći, sestrima, prijateljima i poznanicima, župljanima, svi škupa u kojima ste radili, svima onima koje ste susreli. Čestitam, čestitam, tek prvi 10 godina sreća. Zahvaljujem vam.
zajedno s ovim. I još nešto osobno. Imao sam 13 godina kad sam imao glavnu misu. Tvoja sličica se čuvala u molitvi u Franjeva kuća. Nosila mogu crkvu za vrijeme podizanja tijela i krvi Kristove. Podizala se u molitvi o nebeski živi kruz. Neka tvoje svećeništvo bude zalogom i molitvom. Nisam jednom riječju spomenuo sve tvoje gore trenutke u svećeništvu, a bilo je. Jer znam da se živi živio iskustvo svetog Pana. Rađujem se sada dok trpim za vas i u svom tijelu dobitam što ne dostaje nukama Kristovi za tijelo njegovo za crkvu. Dakle, bitno mi je svećenički život, ma i ono drugo. Kako bi rekao Jelan Kranilović, šuti trpi, pjevaj moli, makar da se srce domi. I tko da te razumije, kukani se sve podine. I na kraju, pravitim, koliko se ljudi su sve, ali više da nije. Jedan prst koji ti ovisi u suzu, nego 1000 aplauza koji se dobio proživio. A tu tvoju suzu, siguran sam, prisala je draga Gospa u ime tvoje i moje majke. Sretno ti bilo, nek te Bog čuva. Hvala lijepo. Eucharistički kruh sebi i drugima,
mladiće i djevojke u radu obiteljski život, tješti žalostne, pokapati mrtve i nagrada mi je najveća upravo i dug život i ova radost da sam mogao s vama iskazati Bogu zahvalu. Nisam mislio slaviti svetu misu, jer sam smatrao da je svaka sveta misa zlatna misa. Ali moj netjak dobro i Tončo pozvaše me i rekoše, ali mi svoja rodina ne znamo kako je bila zlatna misa, učini to, ja sam odbijao, ali kvatija na Tomislav, on je najviše zaslužan za ovo naše zajedništvo, za ovo naše zahvaljivanje Bogu na ovoj Eukaristiji. Naše zajedništvo je najbolja propovijed o našoj vjeri, o našoj crkvi, o našim svećenicima. Zato svima hvala što ste došli i nastavit ću i dalje kroz Bogu slaviti i hvaliti Gospodina što nam je podario ovu milost. Gospodin s vama. Blaganje koje je zlatomistički ruku, zakon blažne djevice Marije i svetog Franje, blagoslovio vas sve.